Terezija od djeteta Isusa napominje da su tajne, koje joj je Isus otkrivao, bile toliko izuzetne, da bi učeni teolozi bili zapanjeni razumijevanjem, što ga je on dao četrnaestogodišnjoj djevojčici, a u stvari jedan od njezinih duhovnika, gledajući kako Isus izravno djeluje u Terezinoj duši, rekao joj je, drago dijete, bio naš gospodin uvijek, vašim poglavarom i vašim učiteljem. Mala Terezija navodi da takvo znanje dolazi prvenstveno ne kroz učenje, nego kroz siromaštvo duha i citira prekrasne strofe iz dijela Tamna noć Svetog Ivana od Križa, kako bi objasnila to što je proživljavala ona, citiram, ja nisam imala ni vođe, ni svjetla, osim onoga koje je sjalo u mojemu srcu, to me je svjetlo vodilo sigurnije nego podnevno svjetlo k mjestu gdje me je čekao onaj koji me savršeno poznaje citat gotov jednom sam vam barem mislim da jesam rekla a ponovit ću u svakom slučaju a moja me sve krva jednom zaprepastila kad sam joj kao studentica teologije htjela nešto objasniti Misla sam da ja trebam njoj nešto objasniti a ona je stvar razumjela ispravnije od mene poslije sam shvatila da to nije bilo nikakvo čudo jer je ona svednevno molila tri krunice barem bilo je i više od tri krunice, ali tri krunice najmanje. Evo opet se vraćamo na našu Tereziju od djeteta Isusa. Ona govori o tome koliko je puno svjetla primila čitajući svetog Ivana od križa, posebice u dobi između sedamnaest i osamnaest godina. I u času smrti dijela Ivana od križa nalazila su se na njezinom noćnom ormariću, je li kraj kreveta, je li kad je umirala. Također priznaje da joj je pokatkad kad, da joj pokatkad zapravo nijedna duhovna knjiga nije bila od pomoći da napravi prodor i da prekine razdoblja suhoće u molitvi. Znamo je li šta je suhoća u molitvi, o tom smo već govorili. I da joj je tada pomagalo jedno, a to je sveto pismo, posebice evanđelja i knjižica od Tomasa von Kempna nasljedu i Krista, ali ona je shvatila da je i usrete suhoće Isus u njoj i da ostvaruje duboke stvari i o tome je poučava. Citiram nju, razumijem i znam iz iskustva da je kraljevstvo Božije u nama. Isus ne treba knjiga ni učitelja da poučava duše. On Učitelj učitelja poučava bez bučnih riječi. Evo, uz ovaj tekst zgodno je usporediti nasljedu i Krista treće poglavlje, o, 40, zapravo 43 tri. Nikad a, nisam čula govoriti ga, opet ona govori Terezija, jeli misli na Isusa, nikad Isusa, jeli nisam čula govoriti, ali osjećam da je on u meni. U svakome času on vodi, on me nadahnjuje što treba da govorim ili činim. U, upravo u času kad ih trebam, kad otkrivam rasvjetljenja, kojih prije još nisam vidjela, obično ona nisu najobilnija za vrijeme mojih razmatranja, nego više su usred mojih dnevnih poslova. Meni je ovo fenomenalno, je li znati da, da, Isus u našim dnevnim poslovima i kako djeluje. Kako nam je poznat taj Isusov rad u dušama, i to od starog i do novog zavjeta, gospodin kao pastir vodi i izravno poučava svoje stado. Ovi naši sveti kojima se bavimo stvarno žive stvarnost novoga zavjeta, to jest izravnu prisutnost Boga u duši. Žive stvarnost na koju smo pozvani svi mi, ti i ja, on, ona, ono, svi mi smo pozvani da tu stvarnost iskusimo. Kad Terezija Avilska raspravlja o stupnjevima molitve, jasno naznačuje da se prije svega radi o razlici u stupnju intenziteta kojim smo u molitvi uranjeni u gospodina. U petoj odaji, sjetimo se pete one odaje, jeli? ona tu je ono gdje se zbližavaju jako budući bračni par, odnosno budući zaručnici. Dakle, u petoj odaji ona govori o molitvi sjedinjenja u kojoj su ne samo volja, nego i pamćenje, mašta i intelekt zarobljeni, od gospodina u još dubljoj uronjenosti a ta uronjenost može biti tako duboka da osoba koja tu uronjenost proživljava uopće nije svjesna ničega oko sebe duševne moći nisu samo u laganom ne znam kako da kažem u laganom spavanju nego su zapravo isključene evo citiram ovdje pak iako smo sve usnule i to dobro usnule za stvari od ovoga svijeta i za nas same. Jer se u stvari ostaje kao bez svijesti, ono malo koliko to traje, stoga što nije moguće misliti, pa makar mi i htjele misliti. Ovdje nije potrebno umješnošću zaustaviti misao. Čak ljubav, ako to čini, ne shvaća nikako ni što ljubi, ni što bi htjela. U stvari, poput nekoga tko je umro za svijet, da bi živio u Bogu, jer tako i jest. I ta duša ostane tako zaprepaštena, ako se posve ne izgubi, da ne miče više ni rukama, ni nogama. Evo citat je gotov, a na drugom mjestu Terezija Vilska ovako opisuje molitvu sjedinjenja. Kad je prosrijedi sjedinjenje svih moći s Bogom, posve je drugčije, jer onda nijedna stvar ne može djelovati. Zato što je razum nekako zapanjen, volja ljubi više nego što svaća, ali ne shvaća da li ljubi, ne shvaća što radi, da bi to mogla ustvrditi. Pamćenja po mom mišljenju nema nikakvoga, niti mišljenja, niti su tada budna osjetila, nego kao da ih je čovjek po mom mišljenju izgubio zato, da bi dušu više zaokupio onim što uživa, jer se za to kratko vrijeme moći gube i sve brzo prođe. Citat je gotov. A sveti Bernard govori i o relativno kratkom vremenu u kojemu se može iskusiti duboka kontemplacija, sve dok živimo na ovoj zemlji u tijelu, citiram, tatko može uživati u svjetlosti kontemplacije, ne kažem stalno, nego dugo dok je u ovom tijelu. Citat je gotov. Dakle, svi se slažu da je to stanje uvijek kratko. A na drugom mjestu kaže sveti Bernard ovo. No postoji mjesto gdje se razabire Boga u spokojnu odmoru, mjesto gdje nije sudac ni učitelj, nego zaručnik, za druge ne znam, a meni je to u istinu spavača soba, u koju sam ponekad imao pristup, ali jao, rijetko i kratkotrajno. Teres Javilska govori nam da je jedan od glavnih znakova da se molitva sjedinjenja u istinu dogodila, nezaboravna narav toga iskustva. Čak i ako je vanjska svjesnost isključena, duša pamti s istančanim uvjerenjem da ju je Bog pohodio. Evo što ona prenosi da se događa tijekom toga sjedinjenja, dakle Teres Javilska, citiram, Istinsku mudrost, koja niti vidi, niti čuje, niti shvaća za vrijeme dok je takva, jer je uvijek kratko, a čak se njoj kraćim čini nego što jamačno jest, Bog udomljuje sam sebe unutrini one duše tako, da pri ponovnom dolasku k sebi ne može posumnjati da je bila u Bogu i Bog u njoj. Tako joj se ta istina čvrsto utiskuje da makar prođe niz godina, a da joj Bog ponovno ne udijeli tu milost, niti zaboravlja, niti može sumnjati da je bilo tako. Citat gotov. Terez Javilska navodi da postoje različiti stupnjevi intenziteta u sjedinjenju ulaganim ne znam kako bi drukčije rekla, iskustvima molitve sjedinjenja, osoba može čuti kako netko govori, može odlučiti hoće li odgovoriti na to pitanje ili neće. A u dubljim iskustvima sjedinjenja osoba može čak biti lišena sposobnosti da odgovori na vanjske poticaje. Ona koristi još jednu u nizu analogija s vodom opisujući tu dublju molitvu sjedinjenja kao vo vodu koja se spušta na dušu izravno od ozgor, poput pljuska. Tijekom dužeg molitvenog vremena može se ulaziti i izlaziti iz molitve sjedinjenja, boraveći u tim intervalima, u razinama molitve koje manje apsorbiraju dušu, kao što su meditacija, sabranost, molitva mira, također nas poučava teve rezijavilska ona napominje da volja može ostati postojana i u dužim vremenskim razdobljima dok se intelekt mašta i sjećanje vraćaju na svoje stare staze lutanja kaže ona u mnogo kraćem vremenu te različite oblike ulivene kontemplacije ili različite stupnjeve uranjanja, gospodin nam daruje kako bi nam pomogao da budemo potpunije sjedinjeni s njim i s njegovom voljom. Važno je upamtiti da za Tereziju Avilsku, kao i za sve svece, molitva primarno nije stvar tehnike ili dosezanja određenih iskustava, nego je rast u odnosu s Bogom. Terez Javelska ohrabruje nas da učinimo sve što možemo, kako bismo se stavili na raspolaganje Božijemu djelovanju, kako bi naši životi mogli biti preobraženi, poput ružne gusjenice, koja postaje prekrasan leptir, citiram, kaže ona ovako, pa hajdemo kćeri moje, brzo napravimo taj posao i spletimo kukuljicu, odstranjujući svoje samoljublje, svoju volju, navezanost na bilo što ovo zemaljsko, vršeći dijela pokore, molitvom, trpljenjem, poslušnošću, te svime ostalim što znate. Kad bismo barem postupale onako kako znamo, neka umre gusjenica kao što i čini, kad napravi ono za što je bila uzgojena. Kako se najbolje što možemo stavljamo na raspolaganje Bogu za sjedinjenje, okrećući se od grijeha i svih neurednih navezanosti i kako fokusiramo svoj život na Boga, gospodin nam postupno daje milosti u molitvi, kao što je Terez opisala, a te nam milosti pomažu u našoj preobrazbi jer kad je duša u toj molitvi, posle mrtva za svijet, i tada izlazi bijela leptirica. Ah, divote Božije, kaže Terezija, i takva izlazi duša odavde time, što je samo nakratko bila uronjena u Božju veličinu i tako združena s Bogom, jer po mojem mišljenju, kaže ona, li nikad ne dosegne to ni pola sat.